Kreativna radionica Radio Plus. Dobro jutro slušatelji, dobro jutro žabice male, dobro jutro Denis. Došli smo i do zadnje ovogodišnje kreativne radionice. Budući da nam praznici stižu, a samim time i darivanje, dosjetili smo se ovog tjedna pred vas i naše ovotjedne domaćine staviti za zadatak božićno drvce. Dakle, baš kao što su to učinili učenici 2. B razreda osnovne škole Tina Ujevića, možete i vi pred sebe staviti čisti papir i u ruke uzeti bojice te nacrtati božićno drvce. Što sve o tom drvetu i o Božiću znaju bekavci, čujte sami. Prvi moj sugovornik, prvi moj ovotjedni domaćin, mali umjetnik je Tomislav Ivšan. Bog Tomislav. Bog. Gdje se mi sad trenutno nalazimo? U školi Tin Ujević, 2. B. Danas crtamo što? Božićno drvce. Kako izgleda božićno drvce? To je onako nekako komad štapa koji ti uzmeš, staviš u džep ili nešto drugo? Nešto drugo. A šta drugo? Drvce koje prekrasimo sa kuglicama. Kakvim kuglicama? Onima za kuglanje velikim, teškim? Ne, nego onakvim, kako sad kažem. Onim ping pong kuglicama? Ne. Žute, okrugle, možeš ih onak staviti na drvce, na grane. Na grane. Kako izgleda to drvce? Izgleda kao sa onak bodljicama. Koje boje? Plave? Ne, zelene. Kad stavljaš te kuglice, ali to onda one ne bodu? Bodu ako ih onak malo tahnem. A onda bodu. Da li osim kuglice još nešto stavljaš? Zvijezdu gore. Da. To neka iz svemira zvijezda ili? Ne, onako plastika. Aha, plastična zvijezda. I kako je staviš na vrh bora? Mama mi da stolicu i onda se ja popnem i stavim. A ti stavljaš zvijezdu? Da, ili nekad mama. Da li još nešto stavljaš na bor? Još Snjegović onako. Jel stavljaš anđele? Da, anđele od makarona su. To znači svake godine moraš napraviti nove anđele? Ne. To su ti makaroni. Wow, to ste vi radili? Ne, ja i mama smo radili to. Stvarno? Kako dobro izgleda. Znači, to je napravljeno od čega? Od makarona, je li tako? Ajde, objasni mi kako se to radi. Zalijepiš krila. Taj makaron izgleda kao neka kamašnica, je li tako? A ova iza? Ova iza je ona makarona kao za grah i to. Ona je kao šaraf. I ova je školjka ona. Ona gore. I onda to šta napraviš od toga? Anđela. I to zalijepiš sve, je li tako? Da. I kako dobiješ ovu zlatnu boju? Se one sami pozlate kad... Mi, ja i mama smo to onako obojali. S čime? Sa onim vodenim bojama. Sa vodenim bojama i tako je fino upilo. Mm-hmm. Bravo, odlična stvar, svaka čast. Eto, Tomislave, puno ti hvala. Hvala. Češ zaželiti nekom sretan Božić? Da. Kome? Mom bratu, tati i moje majke. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Bog. Kako ti zoveš i prezivaš? Petra Plavšić. Ok, Petra, što mi danas radimo u današnjoj kreativnoj radionici Radija Plus? Reci nam, molim te, Petra, reci nam, molim te. Crtamo božićno drvce. Dobro, što ti meni možeš reći o božićnom drvcetu? Njega kitimo kad je Božić, znači na badnja ga kitimo sa lampicama, anđelima, stavimo na vrh božićnu zvijezdu. Samo malo, sa kakvim lampicama? Ovim stolnim lampama što ti stoji na stolu ili kakvim lampicama? Ne. Lampice možeš kupiti u trgovini, ima šarenih, ima bijelih, ima crvenih, ima plavih. Šta još staviš na božićno drvce? Staviš kuglice ukrasne, zvijezdu, božićnu zvijezdu. A znaš možda zašto se baš stavlja božićna zvijezda gore? Zašto se ne stavlja recimo, ne znam, božićni čuko ili zašto recimo ne uslikaš sebe pa staviš sebe na vrh? Zato što je zvijezda vodila do Isusa. Wow, a kako se zvala ta zvijezda? Repatica. Bravo, znači zašto mi onda u biti pravimo taj kitimo boj? Zato što je rođenje Isusovo. Pa bravo Petra, svaka čast. Ali bez obzira na to što je rođenje Isusovo, mi mali ljudi, eto sebe smatram malim ljudom, čekamo nešto ujutro na sam Božić, što je? Poklone. Ko to donosi? Djed Božićnjak, odnosno mama i tata. A nije, to ti lažu da ti mama i tata donosi, to ti donosi djed Božićnjak. Dobro, čekamo poklone, dođu pokloni, kad otvorimo poklone, što onda radimo? Otvaramo poklone, znači kad je Božić, i onda u njima vidimo darove. Što bi ti htjela dobiti na dar od djeda Božićnjaka ovog Božića? Pa čokolade, bombona. Čokolade, bombona, ništa više. Kako si ti skromna i super, bravo, ja se nadam da će tvoji roditelji tebi to donijeti. Ti omogućiti, odnosno djed Božićnjak. Puno ti hvala Petra, baš si mi lijepo sad to sve ispričala. Nemam se stvarno više što te pitati. E, hoćeš čestitati Božić nekom?
Hoću. Mami, tati, mom cijelom razredu, učiteljici i moje baki. Praznici su nam skoro pred vratima i baš kao Basni, Cvrčak i Mrav, tako će i učenici ubirati plodove svog rada i truda. Oni koji su se samo zabavljali kroz prvo polugodište morat će ipak pomalo bacati oko na knjigu ili napisati koji puta pokoje pisano slovo te malo računati. Oni vrijedni, kao mravi, dobit će zasluženi odmor i pokoj poklon ispod božićnog drvceta, odnosno današnje teme kreativne radionice. Što ti crtaš, odnosno što radiš? Crtam božićno drvce i darove ispod njega, kako ste i rekli. I... Ti si meni nešto natuknula da ti znaš ko donosi darove. Pa da. Ko donosi darove? Pa mama i tata, ja sam njih vidjela, pa mislim barem. Kad si ih vidjela? Pa, prošli Božić, bila sam budna, ja i moj brat, i vidjeli smo mamu i tatu kako nam stavljaju darove. Kako ste ih vidjeli? Između moje sobe i mog brata sobe je bor, pa smo sve vidjeli, bili smo budni i onda smo vidjeli. A jeste čuli zvonu kada je pozvonio djeda Mraz? Nije. Nije? Ali možda djed Božićnjak to donio pa njima ostavio da oni samo odnesu ispod bore, ali on je inače debel pa mu se možda teško bilo doći do tog mjesta. Pa nije, mi bi čuli stepenice. Pa ja, ali ja i dalje mislim da djed Božićnjak to donosi. Možda je poštom poslao, možda je došao dan ranije, možda im je donio na posao. Pa ne znam, jer on baš zna gdje moji mama i tata rade. Misliš da ne zna? Ne. A jesi ti napisala i ove godine djedu Božićnjaku čestitku kao što bih htjela za Božić? Pa napisala sam, ali stavila sam tata donesi mi to i to, molim te djeda Božićnjaku, malo sam ga zeznila. Aha, a jesi im to inače rekla da si ih vidjela? Pa jesam. I šta su oni tebi rekli? Oni su rekli kao to nije istina, ali na kraju su mi priznali. Stvarno su ti priznali? Da. Ajoj. Ali dobro, što si ti napisala što hoćeš ove godine? Skate. Skate? Da. Zašto? Pa, naučila sam se to, brat me naučio i zavoljala sam, to mi je onako. Jel hoćeš ići u onaj skate park? Neću. Zašto? Pa zato jer to je preklisko i opasno je to još za mene. Znači, ipak si svjesna toga da je to malo opasan sport? Pa je. Gdje ćeš se voziti sa skate? Pa po ulici i tako. Po ulici ćeš se voziti, ne bojiš se automobila? Ne bojim. E, ali moraš paziti na to. Pazim. Hoćeš ti čestitati Božić? Da, mami, tati, učiteljici i cijelom razredu i bratu. I eto, gotovi smo s još jednom kreativnom radionicom, točnije zadnjom u ovoj 2008. Prije samog kraja još samo podsjetnik kako sve radove ovotjednih umjetnika, učenika 2. B razreda osnovne škole Tina Ujevića možete vidjeti, baš kao što možete i preslušati čitavu ovu emisiju, ali sve do sadašnje, na www.radio-plus.hr. Do sljedeće godine, lijep pozdrav i... Kreativna radionica Radio Plus.